Alice? Can you hear? Danas govorimo o strahu od siromaštva. Iz tog straha proizlaze razne posljedice. Posljedice psihološke, posljedice fizičke, dakle zdravstvene, pa čak i toliko narušene samopouzdanja i loše slike o sebi da možemo govoriti i promjenama u osobnosti. Pisati o siromaštvu mogu na način da nabrojim sve ono čime nas zasipaju mediji iz dana u dan. O korupciji, političarima, o pretvorbi. Sve su to činjenice koje nas ispunjavaju gorčinom i zbog koje su neki, kao ono vicu o muji i televizoru, kupili brisače koji brišu kada oni po istom pljuju. Mogla bih reći, ogolili su nas, skinuli nam doslovno gače i još im nije dosta. O tome tko to čini priča se na Matejuški, dok se usput spominje da su to oni iz tvoje, a ne moje stranke. Govori se, ali ne čini ništa. Svaki puta popijemo priču da se političari mijenjaju, da sad mogu drugačije. Kao da nam je vrana popila mozak. I za to vrijeme sve smo siromašniji, a njihove imovinske kartice sve deblje. O njihovoj mjesečnoj plaći mi, takozvani mali ljudi, možemo sanjati kao ušteđevini. Oni putuju na druge kontinente, skijaju u Francuskoj, a mi računamo možemo li platiti autobusnu kartu ili ćemo pješice. I onda okrivimo njih, galamimo, pljujemo, izvlačimo njihove krivnje, jer kako bi priznali da smo krivi sami. Gledamo političara koji ima 20-30 stanova i maže nam oči do te mjere da smo spremni povjerovati mu kako nam nudi svjetliju budućnost. A kada nas već sutradan u poštanskom sandučiću lupi cifra za struju od koje boli glava, padamo u depru. I ni to ne možemo dugo, jer djeca traže svoje, pa brzinom munje misli nam krenu od jednog do drugog prijatelja, susjeda ili poznanika, gdje bi mogli barem dio za struju posuditi. Pogled nam padne i na prsten koji je još zadnji ostao na prstu jer smo sve drugo prodali. Možda njega, ili ipak ne. Možda da ipak potražim posao vani u nekoj pristojnoj državi gdje ću imati normalan život. I tako malo pomalo napuštamo svoju domovinu, odnosno oni koji mogu naći posla u nekoj od zemalja EU ili čak preko bare, a političari opet imaju temu za predizbornu kampanju. I tako to ide dan za danom, mjesec za mjesecom, dok se ne pretoči u godine i počnemo razmišljati hoće li biti i mirovine za stare dane. Na pamet nam tada padne Matija Gubec, Stjepan Radić, Ban Jelačić i drugi veliki karizmatični ljudi koji su volili Hrvatsku zbog Hrvatske, a ne zbog novca i moći. Ljudi koji nisu na račun drugih htjeli bolje sebi. Važna uloga prijateljskih bakterija u ljudskom organizmu je zaštita, obrana i jačanje imunološkog sustava koji uništava način života. Osim što štite i jačaju imunitet, prijateljske bakterije sintetiziraju vitamine B i K skupine te štite sluznicu. Pomanjkanje prijateljskih bakterija najbrže se vraća uzimanjem dodataka prehrane koji u svom sastavu imaju prijateljske bakterije. Preparati tvrtke Marina Lab Opus d.o. pod zaštićenim imenom Acidosalus provjereni su i potvrđena je djelotvornost na dobro djelovanje i zaštitu od mnogih neželjenih stanja. Probavnih tegoba, proljeva uzrokovanog uzimanjem antibiotika, upalnih bolesti crijeva, infekcija, bakterijama, gljivicama, virusima, problema s kožom, jačanje imunološkog sustava. Acidosalus proizvodi provjereno djeluju. Danas smo za temu odabrale nešto što je vezano za tvoj centar, Centar za socijalnu skrb, ali nešto što je vezano i za veliki, veliki broj ljudi u Hrvatskoj, a to je strah od gubitka posla, strah od gubitka financija, strah da nećemo moći platiti ono osnovno što nam treba, a to su režije, da nećemo moći kupiti hranu, dati doručak, ručak djeci. Ti strahovi nisu vezani samo za građanina pojedinca i našu službu, nego je to jedno globalno društveno pitanje. Strah da nećemo imati posao, da nećemo moći imati prihode i od njega nećemo moći živjeti je jedan bazični strah, jer ne strahujemo samo za sebe kao osobu i za svoju egzistenciju, nego za egzistenciju svojih najbližih, svih članova svoje obitelji. Tim prije ukoliko je obitelj sa malom djecom ili mladim ljudima.
Pravo na rad je jedno temeljno pravo, jer iz njega proizlaze zadovoljavanje svih drugih temeljnih prava koje kao čovjek imamo. I zato je vrlo važno da društvo, da država potiče poduzetništvo, da potiče otvaranje radnih mjesta kako bi svi građani imali pravo na dostupnost rada. Mislim da je zapravo najveći problem današnjeg čovjeka u Hrvatskoj to što nema nadu. Spomenula si i vanije tako. Međutim, naši mladi ljudi i ljudi koji mogu otići odlaze iz Hrvatske. Znači da vani ipak nije tako dramatično kao kod nas. Pa u nas je sigurno da je teža situacija, jer i statistike govore da smo negdje na petom mjestu po broju siromašnih u odnosu na ostale evropske zemlje koje su u Evropskoj uniji. To puno govori. Govori o složenosti zaista realnog objektivnog stanja ekonomskog u Hrvatskoj i otežavajući mogućnosti zapošljavanja. Ono što je otežavajuće također u našoj zemlji to što to već dugo traje. I što stanovništvo nema povjerenja da će biti bolje, ne vidi nadu da će u neko dogledno vrijeme biti nešto drugačije. Taj nedostatak nade pogoršava stanje svakoga onoga tko zaista je u siromaštvu, onaj tko je na rubu siromaštva, ali i onih koji sebe percipiraju da su siromašni. Koliko su tu ulogu odigrali mediji? To što Dražen kada spominješ, to je jedno drugo pitanje i druga poteškoća neka u našoj društvenoj zajednici. To je jedna depresivni pristup i u javnosti, i u medijima, i u nekim političkim porukama, beznađa, težine, zloupotreba, dakle odsustvo svega onoga što bi bilo pozitivno i što bi bilo optimistično. To naravno da doprinosi još težoj situaciji onima koji se bore za svakodnevnu egzistenciju, svoju osobnu i svoje obitelji. Ja bih voljela da se vratimo na ljude koji zaista svakodnevno se bore za opstanak u svom životu, kojih je sve više. Oni su svugdje tu kraj nas i ne možemo zatvoriti oči da ne postoje. Dakle, postoje i djeca, i mladi, i starije osobe, i osobe sa invaliditetom, naši susjedi, netko možda u našoj porodici tko zaista nema dovoljno za hranu, nema dovoljno za lijekove, nema dovoljno za neke druge potrebe što čine jedan normalan život. To je nešto što je teško njima samima, ali teško i onima koji to vide i dožive takve priče. Mi u našoj službi svakodnevno susrećemo se sa takvim poteškoćama i takvim teretima života i u razgovoru sa mojim kolegama često kažemo i komentiramo je teško, ali ima i težih slučajeva. Ne možemo, zakon ograničava, postoje jasne odredbe koje treba poštivati da bi netko dobio pomoć države, da bi dobio po zakonu o socijalnoj skrbi pomoć. Nažalost, visina socijalne pomoći koja se daje ljudima kada nemaju posao, kada nemaju prihode, kada nemaju ni automobil, ni ušteđevinu, ni neku drugu nekretninu osim one osnovne u kojoj živi, a nekada i nema ni nju, je po pojedincu 800 kuna. Svima je jasno da sa 800 kuna nitko ne može zadovoljiti svoje potrebe u mjesec dana. Ne, nije dovoljno učinjeno da ljudi imaju jedan dostojanstveni život. Kad pričaš o ovoj populaciji koja je zaista siromašna, skroz da ne može zadovoljiti osnovne životne potrebe, to su oni baš totalno na rubu. Jesu li to ljudi koji su i prije bili tako siromašni ili je to ipak jedan puno veći broj od onoga prije što je bilo? Zapravo, ja se ne sjećam dok smo živjeli u prijašnjem, u socijalizmu, da je bilo beskućnika. Pa ovo je jedno novo vrijeme i ovo novo vrijeme donosi i takve promjene da imamo i drugu jednu sliku siromaštva, odnosno nedostatnih sredstava za pristojan život,
a i onih koji su apsolutno siromašni, dakle kojima je ugrožen svaki dan njegovog života. Mi imamo porastu ljudi i obitelji koji su zaista u ovom krajnjem siromaštvu. Uz njih imamo one koji su na rubu siromaštva. Mi imamo umirovljenike, brojne umirovljenike koji imaju minimalne mirovine. Veliki broj umirovljenika imamo koji primaju mirovine do 2000 kuna. I oni zaista na samom rubu siromaštva žive. Ono što je vrlo bitno, bitno je da cijela zajednica negdje podržava takve ljude, da ih razumiju, da im uz tu podršku i nediskriminiranje njih i njihovih okolnosti života nekako doprinesu da imaju ti ljudi više snage, više samopoštovanja, više volje da čekaju promjene, da sudjeluju i aktivno se odnose prema svom problemu i pokušaju rješavati svoje pitanje nezaposlenosti, odnosno takvog vida siromaštva. Zato je potrebno i umrežavanje svih subjekata lokalne zajednice. Kada kažem to, ne mislim samo na institucije kao što je Centar za socijalnu skrb, predstavnici grada, predstavnici županije, već i Caritas i Crveni križ, razne udruge koje se bave zbrinjavanjem i brigom o ovoj populaciji, ali sigurno i svaki pojedinac koji je u mogućnosti da to vidi i da nešto konkretno pomogne. Mi smo svjedoci sada u zadnje vrijeme brojnih reakcija i medija i javnih osoba i građana koji potenciraju rješavanje pitanja svojih sugrađana. I to je nešto što je jako vrijedno i nešto što moramo poticati, isticati i biti ponosni da ipak u našoj društvenoj zajednici jača ta potreba da se aktivno odnose prema svojim sugrađanima kojima nije dobro. Da bi bilo svima dobro, odnosno da bi mogli biti zadovoljni u takvom jednom društvenom okruženju, mi moramo voditi brigu o slabima. Sigurno da oni koji nemaju dovoljno sredstava za život, i djeca, i starije osobe, osobe sa invaliditetom, dakle neke osobe koje imaju značajne zdravstvene probleme, koji se teško rješavaju, koje su kronične bolesti uz manjak sredstava za život, sigurno da njihov život ne samo otežan, nego i ugrožen. Na to moramo reagirati senzibilitetom, empatijom i kolektivnim uključivanjem u pomaganje. U zadnje vrijeme sve češće vidimo na Dnevniku ili općenito na takvim informativnim emisijama ljude koji drže svoje račune i plaču, doslovno plaču jer su im računi ogromni. Jer ne znam, cijela mirovina, kad je u pitanju umirovljenik, ne može podmiriti taj njegov račun. Ne znam, gledamo Vukovarce koji su dobili ogromne račune za grijanje. Pa dobro, i mi sami dobivamo ogromne račune i za struju i puno njih i za vodu i razne druge režije. Zapravo čini mi se da u zadnje vrijeme se trudimo raditi samo da podmirimo režije i da kupimo eventualno hranu još. Moram istaći da govorimo sada o našim građanima koji nisu ljene osobe, neodgovorne osobe, osobe koje su propustile nešto, ne žele raditi pa da su upali u takvi životne probleme i u siromaštvo, nego se radi velikom broju ljudi koji su ne svojom krivnjom ostali bez posla. Da, recimo bolest. Uz to se poveže, uz sve te probleme, poveže se i te strahove, napetosti, nesuglasice u obitelji, podiže se razina agresivnosti, ja bih rekla već nekih strahova koje su toliko dugo traju da oštećuju zdravlje pojedinca. Naravno da se javi agresivnost, evo čitamo, ne znam, u tisku sve češće potukli se stariji ljudi, sin istukao oca. Sve to zapravo rezultat nečega što se gomila, a to je zapravo i ljutnja i nezadovoljstvo
evo sudimo i osobno po sebi, prije nisam razmišljala stalno o novcu, sad stalno razmišljam, ajme 15, je, moram platiti internet da mi ne isključi, moram platiti telefon, pa onda ne znam, ajme nisam platila struju. Čovjek tu postaje opterećen, postaje naravno i agresivan. Čovjek postaje agresivan zato što je nemoćan i to, rekla sam, dugo traje. Taj osjećaj jedan nemoći da nešto promijeni, a vidim da i to se potencira kroz medijsko prikazivanje naših okolnosti, života i situacija u društvu, da je nekima lako, da netko zloupotrebljava svoje položaje, da nam je korupcija i kriminal u porastu, da vrijednosni sustav društveni je nejasan, čak je relativiziran jako, tako da ljudi više i ne znaju što je u ovoj društvenoj zajednici poželjno, što je nepoželjno, što je dobro, što nije dobro, što će se visoko vrednovati, po čemu će ga poštivati, cijeniti zajednica itd. I sve to uz strah za egzistenciju, čak i onih koji imaju sada redovna primanja, postoji jedan latentni strah da mogu ostati bez posla i da je može ugrožen biti njihov život i život najmilijih. Ti svi strahovi sigurno rastu, gomilaju se i mijenjaju nas kao osobe. Frustracije su velike i iz toga naravno proizlazi jedna viša razina agresivnosti prema svemu. Nju vidimo svugdje. Vidimo je i agresivnost prema političarima, da. Onda čovjek kaže političari su nas doveli do ovoga. Nažalost, sve ove politike koje imamo negdje potiče kod ljudi jedno osjećaj nesigurnosti, nepovjerenja i straha od budućnosti. Ma zapravo nije samo nepovjerenje, nego ostaneš šokiran. Ja dosta često radim ovako i usput slušam ono što se događa, ne znam, u Saboru ili tako općenito u društvu. I evo zadnji puta slušam Sabor i oni takve gluposti valjaju da je to jednostavno nenormalno. I onda se sami sebi smiju. Jedan drugome ono dobacuje, mislim, nešto strašno. I što čovjek sad tu zaključi? Ja se moram, ne znam, mučiti, ne mislim sad samo na sebe osobno, nego jako puno ljudi, posebno ljudi koji su, ne znam, evo, umirovljenici, pa imaju 1500 kuna, 2000 kuna plaću, pa neki privatnici, obrtnici, mislim, strašno. A u drugoma da ne pričamo. I on se tamo, ne znam, šali, priča gluposti. Je li priča gluposti zato što ne znam pričati pametnije? Je li glup ili se, ne znam, zafrkava jednostavno? Ali on prima za to 20.000 kuna plaću. I on ne misli kako će platiti, ne znam, svom djetetu školu ili marentu. Nažalost, osobe koje provode politiku često zaborave ili ne vide, još bolje, ne vide dovoljno narod. Ne vide dovoljno čovjeka i zaborave koja je njihova najvažnija uloga. Najvažnija uloga predstavnika vlasti u svakoj državi, u svakom društvenoj zajednici je rad na dobrobit svih građana koji u njoj žive. Kad kažem svih, onda kažem zaista na svih. Osobito one koji sami ne mogu rješavati svoje probleme života i kada društvo treba da se uključi u pomaganje. Neki važni svjetski lideri kao što je i Papa Franjo negdje upućuje upravo političare da se probude, da se povežu svi resursi društva kao što je i politike, odnosno političari i nevladine organizacije i pojedinci, dakle i vjerske zajednice, svi zajedno da se okrenemo prema jednom čovjeku, prema čovjeku koji je slab, koji je male svoje živote negdje želi osmisliti i želi živjeti. Ali zapravo, ajmo biti realni. Ja mislim da nijedan čovjek koji, ne znam, ima nekakve kapacitete ne želi da živi od pomoći.
ja želim raditi. Pretpostavljam da, ne znam, 90% ljudi želi raditi, da je samo, ne znam, nekih 10%, možda čak i manje, oni kojima se ne radi, pa koji bi živjeli, ne znam, od socijalne pomoći. Točno, ja se slažem s tobom. Mali broj ljudi je koji zaista negdje se naučio na socijalne pomoći i ne želi ništa mijenjati u svom životu i zadovoljan je sa takvim životom. Da što manje radi, da dobije prihod od države i bavi se nekim drugim svojim svijetom. Međutim, najveći dio zaista ne vidi rješenje, niti ga može naći. Važna uloga prijateljskih bakterija u ljudskom organizmu je zaštita, obrana i jačanje imunološkog sustava koji uništava način života. Osim što štite i jača imunitet, prijateljske bakterije sintetiziraju vitamine B i K skupine te štite sluznicu. Pomanjkanje prijateljskih bakterija najbrže se vraća uzimanjem dodataka prehrane koji u svom sastavu imaju prijateljske bakterije. Preparati tvrtke Marine Lab Opus d.o. pod zaštićenim imenom Acidosalus provjereni su i potvrđena je djelotvornost na dobro djelovanje i zaštitu od mnogih neželjenih stanja, probavnih tegoba, proljeva uzrokovanog uzimanjem antibiotika, upalnih bolesti crijeva, infekcija, bakterijama, gljivicama, virusima, problema s kožom, jačanje imunološkog sustava. Acidosalus proizvodi provjereno djeluju. Zašto je zapravo ljude sramota, a je ih sramota, kad postaju siromašni? Posebno ono, kad po onoj židovskoj poslovici imao pa nemao. Grozno je kad imaš, naviknuti na nekakav standard i to te čini čovjekom priznatim u društvu jer si nešto uspio steći, jer uspijevaš zarađivati i onda odjednom padaš. Pa... Nijedna društvena zajednica nije blagonaklona prema sloju siromašnih. I to je, nažalost, jedna predrasuda koja egzistira. A i nitko od nas ne želi da bude drugačiji, da bude slabiji, da nema. Osobito, kao što si sama rekla, u okolnostima kada je imao sređen život, uređen život, kada je imao svoju egzistenciju, a sad odjednom nema. To je vrijeme kada pojedinac i obitelj mora ispitati svoje snage. Različitih smo snaga, netko to može gledati kao nešto što mu se dogodilo u životu i smak svijeta je i blokira ga u potpunosti prema samopoštovanju i učinkovitosti, a netko to može vidjeti kao izazov svoj osobni i obiteljski da ojačaju, osnaže, da se povežu i da zajednički usmjere se na rješavanju trenutnih životnih pitanja. Kao psihologa moram te pitati kako to vidjeti na ovaj drugi način, kako ne pasti, ne znam, u depresiju, ne oboliti od tog silnog straha, ne znam, jer užasan je osjećaj kad se ujutro budiš sa strahom, ajme šta te čeka u tom novom danu, hoćeš li naći posla, nećeš naći posla, posebno ljudi, ne znam, koji idu, ne znam, na zavod za zapošljavanje, pa tamo mole, pa javljaju se raznim poslodavcima, pa čekaju odgovor, mislim, to je nešto strašno, to je napetost. Ljudi dobivaju psorijazu, prhut u kosi, strašno nešto. Jako puno psihosomatike prati takva situacija. Ono što bi ja poželila da građani koji se nađu u takvoj situaciji da ostanu bez posla ili možda čak i oba partnera ostanu bez posla. Čak imamo i visoko obrazovanih građana koji su u istoj situaciji i to u srednjim godinama kada je još teže naći posao, a još imaju odgovornost prema djeci i u obitelji. Ono što je bitno to je da ne ugrozi njihovo samopoštovanje. Većina tih ljudi nisu krivi što im se to događa u životu. Takva je društvena realnost. Društvo je suodgovorno ili odgovorno za situaciju u kojoj su se pronašli. I da je vrlo bitno da tom prilikom ne budu izolirani,
niti u obitelji, niti van obitelji, da žive u svojoj društvenoj zajednici, da pokušaju biti aktivni u rješavanju svog problema, da se ne boje institucija i kontakta s institucijama i da ono što je donedavno bilo sramota, da više nije sramota i da je, da je to realitet koji ima načine i ima priliku da se promijeni. Da je jako važno da budu odgovorni prema sebi i svojoj obitelji, da sačuvaju svoje kapacitete, svoje snage za neko drugo vrijeme koje će vjerojatno biti drugačije. Kako ostati vedrog duha i kako ostati optimističan, kako sebi reći, ne znam, a bit će bolje, a znaš zapravo da neće biti bolje? Pa ja se ne bih složila da neće biti bolje. Mi moramo vjerovati da će biti drugačije, da će biti bolje. Mi smo isto kreatori društvene vlasti i društvenih okolnosti. Moramo vjerovati da će biti drugačije i ne možemo se dovesti u situaciju pasivnosti. Pa vidimo i da vlada pokušava i sanirati posljedice trenutne situacije u društvu. Također, brže i fleksibilnije pokušavam tražiti bolja dugoročna rješenja. I sigurno da i sljedeća vlada koja dođe će doprinositi u tom smjeru jer ne ide više ovako. Mislim da je dovoljno, smo suočeni sa lošim što nam se događa, da jednostavno inzistirat će se na odgovornosti vlasti da bude bolje. A što misliš, tko će inzistirati? Hoće li narod jednom shvatiti da vlast služi njemu, a ne on vlasti? Pa pojavnost referenduma je nešto što mene osobno veseli, jer ukazuje na odgovornost naroda. Da ne gleda i ne čeka i ne komentira, kritizira, već da bude djelotvoran i da kaže ovo je naša zemlja, ovo nije zemlja ni jedne ili druge stranke, ove vlasti ili one vlasti, nego je ova zemlja ovog naroda. I mi ćemo pratiti što se događa, mi ćemo sudjelovati i mi ćemo odlučivati. I to je nešto što mislim da je jedan pozitivan trend koji nam se događa. Pa i otvorene mirne reakcije na neke odluke, na nekakva ponašanja, na zbivanja, također su jedan oblik korektiva vlasti. Rekla si, čovjek ne smije ostati isključen, mora i dalje, ne znam, posjećivati prijatelje, primati prijatelje, da bi ostao naravno u nekakvoj normali i da bi mu ostao optimizam. E sad, to u praksi ne ide tako, jer da bi otišao negdje, a moraš imati nešto i u novčaniku. Ako hoćeš pokucati nekome na vrata, onda ti je puno ljepše i lakše kad dođeš i nešto si donio. Ako ljudi imaju djecu, ako si donio čokoladu, a ti nemaš. Isto tako kad ti netko dođe, pa moraš ga nečim i ponuditi. A čovjek koji nema, koji je bez posla, a nema ni da kupi sok. Možda baš u ovim teškim vremenima je vrijeme da se okrenemo sebi, svojim vrijednostima, da razvijamo neke više razine vrijednosti, osobito duhovne, i da nekakvi odmak od materijalizma činimo. I također možda je baš ovo složeno vrijeme da se sjetimo što je čovjek, što su ljudi i da te ljudske općenito vrijednosti razvijamo i njegujemo. Samopoštovanje, ljubav, vjernost, poštenje, pravednost, to su samo neke od vrijednosti koje na nitko ne može uzeti. Znači, mi smo više od novca. Pa to bi tako trebalo gledati. Ako nas neko vrednuje po tome što mi imamo, kako smo počastili, da li od toga imaju nekakve oni interesi, korist? Pa takvi na ljudi nekako u našim životima i ne trebaju. Kaže se da u nevolji, u problemima se vide tko su pravi prijatelji. Mislim da ne bi trebali robovati tome što tko o nama misli, kako to procjenjuje, kako to ocjenjuje. Uvijek će biti onih ko će to je bilo koji problem u našim životima ili u događanjima u društvu etiketirati to kao nešto podcjenjivački, kao nešto loše, kao nešto
što je ružno, sramotno i tako dalje, bit će uvijek i oni koji će istu situaciju ili isti život ili istog čovjeka sasvim drugačije procjenjivati, koji će prepoznati hrabrost, koji će prepoznati dobrotu i upornost da bude bolje u njegovom životu, ali i cijeloj društvenoj zajednici. I mislim da taj materializam, taj prestiž, taj novac, taj moć koji smo negdje opterećeni u životu svom osobnom ili, rekla sam, u djelovanju u društvu, negdje moramo isključivati, negdje moramo pomicati i vraćati se sebi kao čovjeku i drugima oko sebe kao ljudima.